Dobar dan poštovani gledatelji, nalazimo se ispred osnovne škole Kralja Tomislava u Našicama. Što? Kriva fotografija. Dobar dan poštovani gledatelji, nalazimo se ispred osnovne škole Kralja Tomislava u Našicama. Moje škole. Naše škole. Osnovna škola Kralja Tomislava Našice sagrađena je 2001. godine, tako da ove godine smo punoljetni. Škola je nastala odvajanjem dijela učenika i učitelja od škole Dore Pejačević Našice, koja je bila prilično velika. Tako da smo onda od jedne škole napravili dvije. Škola je službeno osnovana 2002. godine, a u svom sastavu osim matične škole imamo i tri područne škole. Područnu školu u Markovcu, područnu školu u Velimirovcu i područnu školu u Gradcu u Mašičkom. U školu napravljena je i velika školsko-sportska dvorana, sagrađena je 2003. godine, tada je i otvorena, a u dvorani osim naših učenika treniraju i svi sportski klubovi koji djeluju na području grada Našica. Naravno, tu je i veliki rukometni klub Nexe koji redovito na svojim utakmicama ugošćuje klubove iz cijele Europe. Školu trenutno pohađa 627 učenika, 520 učenika je ovdje u matičnoj školi u Našicama, a ostali učenici su u područnim školama. Sustavno radimo na opremanju škole kako bi učionice bile opremljene suvremenim tehnologijama za održavanje suvremene nastave u školi, ali isto tako se trudimo i da prostor bude ugodan i učiteljima i učenicima. Najviše se volim ići igrati pod velikim odmorom sa prijateljicama. Ja volim matematiku, tjelesni i sviđa mi se ova škola, moji prijatelji su dobri. I to je to. Meni se u ovoj školi sviđa dvorana, blagovaonica i svi razredi koji su u ovoj školi. Sviđa mi se dvorište, i jako mi je lijepa unutrašnjost škole. Ima puno prostorija i puno prozora. Ova škola je baš zakon. Našu školu pohađaju i učenici slovačke nacionalne manjine koji se obrazuju prema modelu C, njegovanje slovačkog jezika i kulture. Ponosni smo što smo škola koja školuje najveći broj takvih učenika, ove školske godine njih čak 125. Tijekom godina organizirali smo, odnosno nabavili smo kauče za prostor predvorja škole, tako da se učenici mogu odmoriti za vrijeme odmora ili dok čekaju nastavu. Ove godine uredili smo i školsku zbornicu, tako da je dobila jedan opušteniji izgled dnevnog boravka i mislim da je sada puno ugodnije svim učiteljima ovdje boraviti. Opremili smo i knjižnicu škole, kupili smo novi namještaj i imamo isto tako i jedan kutak koji je baš zgodno uređen za čitatelje i za odmaranje u knjižnici. Trenutno se nalazimo u zbornici, inače ovdje ne smijemo biti, ali nastavnica nas je dovela vamo. Pored mene imamo Renata i Matiju iza nas. Mislim da je ova škola jako lijepa, da ima jako veliko dvorište s puno trave pa djeca mogu igrati nogomet. I mislim da su nastavnice jako prijateljske i da ako trebamo pomoć, svatko nam može pomoći. Dobrodošli u novu knjižnicu osnovne škole Kralja Tomislava Našice. Evo u ovom lijepom novom prostoru naši učenici rado borave, mogu provoditi svoje slobodno vrijeme, osim što čitaju, razgledaju slikovnice i knjige, imaju brojne društvene igre s kojima se mogu igrati, mogu se igrati kazališta, crtati, izrađivati različite reciklirane proizvode i slično. Evo recimo ovaj novi dodatak našoj knjižnici, imamo jednu novu igru i već su je učenici jako rado prihvatili. U ovoj knjižnici ima ukupno 5605 knjiga i jako smo sretni što osim lektire imamo jako veliku ponudu zapravo knjiga za slobodno vrijeme koje učenici jako rado posuđuju i čitaju. U našoj školi imamo trenutačno 55 učenika s teškoćama u razvoju, odnosno učenika koji ima rješenje o primjerenom programu obrazovanja. Od toga je 23 učenika sa prilagođenim programima, a 11 učenika u posebnim razrednim odjelima. Imamo posebnu odgojno-obrazovnu skupinu, tako da kod nas u školi imamo
sva četiri oblika primjerenih programa obrazovanja, što inače u redovnim školama nema, tako da smo po tome specifični. Djeca polaze kombinirano nastavno, znači od prvog do četvrtog razreda imaju jedan posebni razredni odjel i od petog do osmog. Nastava je organizirana tako da djeca obrazovne predmete, hrvatski, matematiku, prirodu i društvo slušaju u posebnom razrednom odjelu sa učiteljicom, edukacijskim rehabilitatorom, a odgojne predmete, odnosno glazbeni, likovni, tjelesni, kasnije tehnički, vjeronauk, slušaju sa svojim matičnim razredom. Prije se ovaj model školovanja zvao model djelomične integracije, odnosno djeca su, znači, dio nastave pohađaju sa svojim matičnim razredom i tu se radi na inkluziji, socijalizaciji i povezivanju djece s njihovim vršnjacima, znači da se ne odvajaju skroz u posebne odjele. Naša škola je i škola bez barijera, odnosno bez arhitektonskih barijera. Na ovom podnači na gradskom području jedina škola koja ima dizalo za učenike s teškoćama, imamo, znači, ove pristupne rampe u školi i na ulazima u školu. Također imamo i toalet za osobe sa teškoćama i već duži niz godina i kombi, znači za prijevoz učenika s teškoćama, znači to je specijalizirano vozilo za prijevoz učenika koji su u invalidskim kolicima. Naša škola tijekom godine provodi više projekata, izdvojila bih neke, to su Festival znanosti, Tjedan bajki, Olimpijski dan, Dan ružičastih majici. Uspješni su nam također i naši sportaši, naše šahistice su prve u državi već nekoliko godina za redom, imamo uspješne rukometaše, nogometaše, streljaštvom se naši učenici također bave. Ja sam Dorotea Horvat, treniram streljaštvo već godinu i pol i evo sad u nedjelju idemo na državno prvenstvo u Zagreb. Ekipno smo osvojili već 6 pehara, 5 zlatnih i 1 srebrni. Ja sam Petra Vidović, bavim se šahom već 5 godina. Nedavno smo bili na državnom školskom natjecanju u Vinkovcima i osvojili smo bronac. Imamo grupu humanitaraca koji tijekom godine provode značajne humanitarne akcije gdje prikupljaju sredstva za pomoć potrebitima, za pomoć nezbrinutim životinjama. Svake godine u razvoju školskog kurikuluma i planiranje nove nastavne godine ulažemo puno truda. Trudimo se zadovoljiti sve potrebe učenika i lokalne zajednice te ponuditi im zanimljive aktivnosti i projekte. Meni se u ovoj školi sviđa tjelesni, blagavaonica, hrvatski, ispiti iz engleskog su jako lagani, volim engleski, sviđa mi se školsko dvorište i knjižnica. Volim tjelesni, likovni i volim ići na ekskurzije. Ova škola je super, najviše od svega volim svoje prijatelje. Ja sam Karla Mikinac. Učenica sam 8. D razreda osnovne škole Kralja Tomislava u Našicama. Još je ostalo oko mjesec dana dok ne završim ovu školu, zatim ću otići u srednju koju želim, nadam se. Ovu školu ću pamtiti po 8-godišnjem iskustvu koje je većinom bilo dobro. Bilo je dobrih ocjena, projekata, izleta i prijatelja koje ću sigurno pamtiti, a naravno i nastavnika. Naš cilj je ponuditi sadržaje koji će našim učenicima pomoći da odrastu u samopouzdane, cjelovite i obrazovane osobe koje će doprinijeti u budućnosti svojim obiteljima, a i u zajednici u kojoj žive. Puno truda ulažemo i u stručno usavršavanje djelatnika škole kako bismo što bolje odgovorili na razvojne potrebe generacija djece koja nam dolaze. Način na koji djeca uče i primaju informacije se mijenja. Kako bi poučavanje bilo uspješno, škole danas više nego prije moraju o tome promišljati i voditi računa. Thank you.
obilježili smo olimpijski dan povlačenjem užeta među razrednim natjecanjem. Ja mislim da smo se lijepo baš proveli, bilo je burno, čuli ste navijanje i zasluženo pobjedio 7. B razred. Hvala svima i čestitke. Pa nakon 3 godine nakon što smo gubili od 8. razreda, sad osjećaj je fenomenalan pobjeda. Nakon. Ovdje proveli 8 lijepih godina. I čuvali smo u školu, a sada je na vama red. Good luck, you'll need it. Malo sam uživjela ovog snimanja.